Moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vas jako obradovati jer ću vam reći koji su daleko najvažniji minerali za zdravlje vaše kralježnice. Reći ćemo zašto su zapravo oni bitniji, koji su najbolji izvori i koji je najjednostavniji način da vi ovakvu vrstu perspektive rješavate. Nažalost, živimo u vremenima, ja sam toga svjestan jer zadnjih 25 godina liječim bolesnike i osobe bolesne kralježnice, da je bolesna kralježnica i generalno problemi sa zglobovima u rapidnom porastu radi iznimno lošeg načina života i kroničnog nedostatka bitnih minerala i vitamina. Ovo je specijalno bitno vezano za sve vas koji imate preko 45 godina života. Vi ako ovo ne shvatite i ne počnete uzimati ove minerale optimalno svaki dan, imat ćete jako veliki problema. Dati ću vam rješenje kako ćete to rješavati i prije nego što krenem sa emisijom, želim vas obradovati. Moja treća knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio, moji dragi gledatelji, u prodaji od 11. u predprodaji, a od 15.11. knjigu možete kupiti u standardnoj prodaji gdje ćemo slati zapravo u cijeli svijet na internetskoj stranici Mario Lab.hr, o tome nešto kasnije u emisiji. Danas ćete saznati koji je najvažniji mineral za bolesna leđa. Vi se nikada trajno nećete izliječiti od bolesne kralježnice ako pijete lijekove, dobivate injekcije ili operirate leđa. Nažalost, jako malo osoba zna da redoviti unos bitnih nutrijenata značajno pomaže u zdravlju kralježnice. Glavni problemi sa kralježnicom su vezani za kosti, zglobove, diskove i živce. Bolesti leđa su jedne od najučestalijih bolesti modernog čovjeka, a to možemo zahvaliti načinu života koju većina osoba prakticira. Sjedilački način života, loša prehrana, pretilost, enormno gutanje lijekova, stres, genetika, sve uništava vaša leđa. I sve više jako mladih ljudi oboljeva od bolesti kralježnice. Jer kod bolesti leđa najviše problema ćete imati sa artrotskim promjenama, degenerativnim oštećenjima i upalama živaca. Dakle, vaša kralježnica propada. Rekli smo zašto ona se to događa i ono što je nevjerojatno, ja kada sam počeo raditi sa pacijentima prije 25 godina, ja sam apsolutno enormno rijetko vidio osobe koje imaju recimo 30-20 godina koji imaju bolesna leđa. Danas abnormalni broj osoba već ima problema sa 20-30 godina sa bolesnim leđima. Zašto? Zato od prve godine svoga života počnemo unositi ovu hranu koju mi danas jedemo i imamo ovaj način života kakvi jesmo. Ne vježbamo, ne krećemo se i sasvim je logično da smo i enormno bolesti. Ono što želim reći, koji je najvažniji mineral za bolesnu kralježnicu? Najvažniji mineral za zdravlje kralježnice je kalcij. Jedan od najčešćih problema je da sa vremenom kralježnica počinje gubiti normalnu anatomsku strukturu. Počinju se stvarati degenerativne promjene i okoštavanja kralježnice. S dugim nizom godina kralježnica se krivi i počinje biti sve više ukrućenija. Bolesti koje dobivate nazivaju se artritisi, ankilozatni spondilitisi, skolioze, kifoze i slične vrste poremećaja. Ovaj mineral je također potreban za regulaciju srčanog ritma, pomoću mišićne funkciji, regulaciji krvnog tlaka i razine kolesterola, te je uključeno u brojne funkcije signalizacije živaca i još mnogo toga. Zato nedostatak kalcija, koji se naziva hipokalcemija, može biti jako štetan za vaše zdravlje. Ajde, slušajte, moji dragi gledatelji, ovo je enormno bitno da shvatite. Veliki broj vas koji ima problema sa leđima, imate problema sa kalcijem. Rekao sam zašto imate problema sa kalcijem. Zato što svaki dan unosite hranu. Ne samo da hrana ima 0 nutrijenata u svome sastavu, nego hrana u sebi ima more kemikalija. A jedni od najopasnijih kemikalija u hrani koju vi jedete svaki dan vam se nazivaju antinutrijenti. A što su antinutrijenti? Dakle, to su one vrste kemikalija koje vama uništavaju one dobre, zdrave minerale, vitamine u vašem tijelu. Prevedeno znači, vi ako ćete danas pojesti kolač, keks, picu, hamburger, ako ćete piti recimo energetska pića, pićete alkohol, recimo pušit ćete svaki dan, vi u vašem tijelu rapidno uništavate minerale i vitamine. I što se događa? Normalno da ćete vi nakon godina ili desetljeća prakticiranja ovoga imati bolesna leđa. I šta onda vi, dragi gledatelji moji, radite? Bole vas leđa umjesto da promijenite način života i umjesto da počnete zdravo živjeti, prakticirati zdrave režime prehrane, recimo vježbati, imati normalnu tjelesnu težinu, šta mi radimo? Pijemo lijekove. Ja nisam vidio u životu jednu osobu nakon 25 godina koja je gutajući 1000 lijekova bila zdrava. I o tom morate voditi računa, moji dragi gledatelji. Dakle, prevencija bolesti i unos bitnih minerala i vitamina ovdje će vam značajno pomoći. Ono što možemo reći, koji su jako bitne funkcije kalcija. Kalcij je ključan za formiranje jakih kostiju i zubi.
Promiče zdravlje mišića, živaca i srca, smanjuje nivo lošega kolesterola i sprečava nastanak srčanih bolesti. Potreban je mišićima za svakodnevni rad, sprečava grčeve. 99% kalcija se nalazi u kostima i zubima. Koja je hrana bogata kalcijem? To su organski mliječni proizvodi, losos, sardine, alge, tamno lisnato zeleno povrće, bademi, šparoge, prehrambeni kvasec, brokula, kupus, maslačak. I to su sve namirnice koje ne volimo jesti, je li tako? Puno je bolje pojesti hamburger, picu, kolače, sokove, šta god. Mi to je normalno. Moji dragi gledatelji, vi morate shvatiti da zadnjih 30 do 40 godina enormno znanstvenici u prehrambenim industrijama rade na tome da vama naprave hranu koja će biti specijalno, izuzetno opasna za vaše zdravlje i još će, što je bitnije za reći, činit će vas ovisnikom o hranu koju mi danas jedemo. Mi danas primarno jedemo nešto što se naziva procesuirana ili visoko procesuirana hrana. To je praktično ovih 99% stvari koje svi kupujete u dućanima. Sve konzervirano, zapakirano, većina smrznute hrane, u onim svim lijepim ambalažama, plastikama, mi to jedemo svaki dan. Dakle, industrije su shvatile, mi ako vas učinimo ovisnicima o hrani, da vi hranu jedete 3, 4, 5, 6 puta dnevno, jeste kontinuirano gladni jer ništa ne pojedete uz tu hranu, da ćete vi tu hranu sve više i više jesti. Problem je što ovakav način života, jedući više obroka dnevno, jedući jako lošu hranu, pijući lijekove, mi smo enormno bolesni. Svi parametri, slušajte me moji dragi gledatelji, svi parametri pokazuju da svake godine rapidno smo bolesni. Od svih ovih najgorih bolesti modernog čovjeka, rapidno, mi ne idemo sve bolje i bolje, nego rapidno idemo prema gore. Meni je strah i pomisliti što će se dogoditi za 5 do 10 godina. Studije prije 5 godina su govorile da će svaka druga osoba u razvijenom svijetu imati za jednom 5 do 10 godina dijabetes tipa 2 ili rezistenciju na inzulin. Znate što se danas događa? Evo, ovo su najnovije studije iz Sjedinjenih Američkih Država. Već danas 50% osoba u Sjedinjenim Američkim Državama ima dijabetes i rezistenciju na inzulin. I što je najgore od svega toga, vi to apsolutno niste svjesni. Jer ne prepoznajete simptome, vaši liječnici o tome ništa ne znaju, ne govore vam, vi se ne educirate o zdravom načinu života i onda smo tu gdje jesmo. Dakle, ako ćete me lijepo saslušati, liječenje bolesti nije liječenje simptoma sa ne znam čime, nego prevencija prije svega i živi zdrav način života. Imate zdrav način života, imate vježbanje, imate kontrolu tjelesne težine, imate unos kvalitetnih minerala i vitamina ili imate jedenje hrane kako god hoćete, pijenje lijekova i onda će se dogoditi šta će se dogoditi. Dakle, nećete biti zdravi. Isto tako je vezano za ovaj kalcij. Morate pogledati u ogledalo i priznati si zašto se cijelo vrijeme bolujete. Da bi se kalcij pravilno razgradio u tijelu, vama treba vitamin D. Kao dodaci prehrani standardna doza kalcija. Muški od 19 do 70 godina 1000 mg dnevno. Iznad 70 godina 1200 mg dnevno. Žene od 19 do 50 godina 1000 mg dnevno. Iznad 70 godina 1200 mg dnevno. Kalcij i magnezij su dva minerala od kojeg osobe u razvijenom svijetu najviše boluju. Najbolje je uzimati kalcijev citrat. Za danas mi je najbitnije za reći da zapamtite, kalcij i magnezij su dva minerala koji zajednički rade i zajedno sa vitaminom D. Hoćete zapamtiti, kalcij, magnezij i vitamin D. I kako ćemo mi uzimati kalcij, magnezij i vitamin D? Ako ne možemo jesti hranu, onda nam je daleko najjednostavnija verzija unositi kvalitetne dodatke prehrani. Rekao sam puno puta, ali morate pronaći visoko kvalitetne dodatke prehrani. 99% dodataka prehrane koje vi kupujete je smeće. I onaj magnezij i kalcij koji kupite sad u dućanu, zar vi mislite da će vama pomoći? Neće. Zato se morate educirati i ako ćete mene saslušati, ja ću vam drage volje preporučiti broj 1 dodatke prehrane na svijetu koji se naziva Fitline. Dole ispod video zapisa imate nešto što se naziva Fitline link. I možete odmah kupiti, ako me ćete me lijepo saslušati, nešto što se naziva optimalni set. A što je optimalni set? Dobijete 3 kutije. Dobijete jednu kutiju koja se naziva Power Cocktail, koja se naziva Restorate i koja se naziva Activize. Ova 3 dodatka prehrane kada kupujete i kada ih redovito uzimate u tijelo, uzimate sve minerale i vitamine u najboljim prirodnim organskim opcijama. To ono kad sam rekao, imamo 1% visoko kvalitetnih dodataka prehrane na svijetu, a najbolji su vjerojatno Fitline dodaci prehrane. To je kao da ste vi u jednom danu pojeli najbolju vrstu hranu koju možete zamisliti. I onda vi u 24 sata, pijući samo 2 napitka, unosite sve bitne minerale i vitamine i onda za Boga miloga dijelite na vaša leđa.
Kad drugi puta odete u dućan i počnete kupovati pice, hamburgere, alkohol, cigarete, razmislite da to malo ne kupujete, da malo investirate u svoje zdravlje, a specijalno svi vi koji ste stariji od 45 godina. Vi ste u rapidnom riziku da vi ovih minerala i vitamina nemate. 90% osoba, možda čak i više, preko 45 godina ima kronični nedostatak jednog ili više minerala ili vitamina. To je sasvim jasno. I ako vi njih u vašem tijelu nemate, bit ćete bolesni od bolesne kralježnice. Ovi dodaci prehrani su izvanredni, imate čak 20% popusta kao gledatelji mog kanala, dole ispod video zapisa Mario Laba, imate Fitline link, kupite, značajno ćete poboljšati zdravlje vaših leđa na super jednostavan način i što najbitnije na prirodan način. Uz prakticiranje isprekidanog posta, uzimanje Fitline dodataka prehrani, uz kontrolu tjelesne težine, prevenirajte za Boga miloga da budete zdravi. Još jedna informacija naravno za kraj, rekao sam moja knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi drugi dio, to je nastavak mojih knjiga o serijalu zapravo o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ja nakon 20 godina izučavanja toga svega odlučio sam pisati knjige svima vama. Svi vi koji još niste kupili moje prve 2 knjige, imate mogućnost i to je moj poklon svima vama od 1.11. da kupite serijal moje prve 3 knjige sa 30% popusta, a svi vi koji imate moje knjige kupit ćete ovu novu, oduševit ćete se. Imate stotine novih informacija, recepata, prirodnih lijekova gdje vas ja učim kako ćete sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima se izliječiti. Dakle, nutricionizam i prehrana. I to za Boga miloga čak možete pročitati u knjigama. Zamislite čuda, moji dragi gledatelji, pročitati jednu knjigu, pa da budete pametniji. Ajmo malo voditi računa o svom zdravlju, jer je to jedna šansa da budemo zdravi. Ako ne želimo biti zdravi, onda samo radimo šta radimo i tu smo gdje smo. Zato vam je recimo farmaceutska industrija i industrija zdravlja, medicine, industrija koja najviše raste u svijetu i zarađuje daleko najviše novaca u svijetu. Zato što nas ima sve manje bolesnih, jel tako? Naravno da nije, naravno da je to situacija da smo sve više bolesni svake godine. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio i vašu obitelj. I prije nego što odete, želim vam preporučiti moj drugi videozapis koji su najvažniji vitamini za sprečavanje bolesti leđa. To otkrite u ovom videozapisu. Pored mene puno više informacija ovoga tipa. Hvala još jednom. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.